Dobra večer, poštovani gledatelji. Počinju vijesti Mreže TV. Županijska skupština Sisačko-moslavačke županije na svojoj 17. sjednici prihvatila prijedlog prvih izmjena i dopuna proračuna županije za 2023. Proračun županije je konsolidirani proračun, koji se sastoji od proračuna županije i proračuna korisnika Sisačko-moslavačke županije. Prvim rebalansom proračun je veći za 36 milijuna i 400 tisuća eura. Ukupni prihodi i primici kao i rashodi i izdaci u prvim izmjenama i dopunama proračuna Sisačko-moslavačke županije na 17. su sjednici povećani sa gotovo 281 milijun i 400 tisuća eura na oko 317 milijuna i 850 tisuća eura, te su veći za 36,4 milijuna eura. Aktualni sat bio je većinom posvećen temama obnove, pa tako i u uređenju nekoliko važnih objekata u Lađarskoj ulici. Nakon obnove svih ovih objekata u Lađarskoj ulici u Sisku, vizura tog dijela grada značajno će se promijeniti, ali mu vratiti život i važnost koju je nekada ovaj dio grada uživao. Molim vas da nam kažete kako teku svi ti radovi i kada možemo očekivati njihov završetak. Osim obnove stare zgrade strukovne škole i njene prenamjene u učenički dom, u Lađarskoj ulici u Sisku smješten će biti i kapitalni projekt Sisačko-moslavačke županije, Regionalni centar kompetentnosti tehničke škole Sisak. Taj regionalni centar, znate, to je zapravo naša zgrada domobranske vojarne za koju smo mi bili nakon malo duljeg čekanja za dobivanje građevinske dozvole od strane grada Siska, za koju smo mi bili usred postupka javne nabave za izvođenje radova kada nam se naravno dogodio taj strašni potres. Ta nabava je morala biti prekinuta jer su se okolnosti na zgradi značajno izmijenile i mi smo isto tako krenuli u izradu projektne dokumentacije konstruktivne sanacije zgrade. Ministarstvo kulture i medija, s obzirom da se radi o zaštićenom kulturnom objektu, financira konstruktivnu obnovu navedene zgrade, znači to govorimo o onom velikom centralnom objektu. Vi koji ste bili na onoj županijskoj skupštini kada smo obilazili radove, mogli ste primijetiti detalje na koji način se izvode radovi, znači oko cijelog objekta kampadno se ojačavaju temelje. Ono što nam malo stvara probleme u toj cijeloj Lađarskoj ulici, ono što je njena najveća ljepota, a to je taj pogled na kupu, to nas nažalost zbog visoke kupe malo i ometa u radovima, jer mi zapravo bušimo, dolje kopamo nekoliko metara ispod razine kupe. Svi objekti na kojima se provodi obnova nakon potresa dobit će i nove, dodatne sadržaje. Kao što je pristupačnost osobama sa smanjenom pokretljivošću, tako da će svi ovi navedeni objekti imati lift i podizne rampe za osobe s invaliditetom, svi će zadovoljiti elemente energetske učinkovitosti. NPO predviđa da je to 50% uštede na primarnoj energiji na svakom od tih objekata, što nam u ovoj energetskoj krizi izuzetno olakšava samo financiranje i održavanje kasnije tih objekata, jer znači dolazi do smanjenja troškova za zagrijavanje, a kasnije i hlađenje prostora. Isto tako, svi objekti, što je izuzetno važno, dobivaju potresnu i protupožarnu zaštitu u skladu sa trenutkom kada se izvode, a to je sada, znači po onim najvišim standardima. Županijska skupština je donijela i odluke o ovogodišnjim dobitnicima nagrade županije. Nagrada za životno djelo dodijeljena je posthumno Božidaru Škofaču, slikaru rodom iz Letovanića. Nagrada Sisačko-moslavačke županije za životno djelo dodijeljena je i Đuri Vidmaroviću, književnom povjesničaru i kritičaru. Nagrada županije za iznimna postignuća u proteklom jednogodišnjem razdoblju pripala je umirovljenom pukovniku Ivici Panđiorkanu i Sanji Lončar, autorima monografije o spomen obilježjima Domovinskog rata. Nagrada županije za doprinos ugledu i promidžbi Sisačko-moslavačke županije dodijeljena je zakladi Marin Čilić. Nagrada će biti uručena na svečanoj sjednici Županijske skupštine 12. lipnja. Općina Veliki Grđevac provodi niz projekata, ponajprije vezanih uz poboljšanje kvalitete života svojih stanovnika. Radi se tako na izgradnji komunalne infrastrukture, ali i povećanju poduzetničke zone. Osim turista i mladih obitelji, općina Veliki Grđevac privlači i poduzetnike. Naime, tamošnja je poduzetnička zona Bregovci gotovo u potpunosti popunjena. U njoj posluje 5 poduzetnika, koji zapošljavaju oko 150 zaposlenika. Što se tiče samog poduzetništva, idemo u dobrom smjeru.
Sve više ljudi je zainteresirano jel, za kupnju parcele u našoj poduzetničkoj zoni, koju imamo u planu proširiti za još 4 parcele. Evo, baš upravo ovih dana smo podnijeli zahtjev za, u Ministarstvu državne imovine da nam se dodijeli dio državnog zemljišta koji bi prenamijeli u poslovnu zonu. Treba reći kako na području općine posluje velik broj obrtnika. Radi se tu i o, ajmo reći, opet preradi drveta, odnosno pilanama, pa metalska nekakva industrija, pa ovoga, uzgoj voća, povrća i tako dalje. Tako da obrti kao što su, ajmo reći, automehaničar, autolimar, znači uslužne djelatnosti, evo, ljudi se dosta s tim zanimaju i bave. Iz tog je razloga općinsko vijeće donijelo odluku o poticanju obrtnika i poduzetnika. Dodao je načelnik Pavličić. Sa jednom mjerom poticanja, znači da li je to već neki obrt koji je otvoren, pa ćemo znači, mu pomoći da se modificira malo, da se proširi, da nabavi neku novu opremu ili velim novi obrt koji se tek otvara za sami početak zastarati. Jel, ovoga, i mislim da je to jedna ovoga zanimljiva mjera u općini Veliki Grđevac, a nova je i to sad to nismo imali. A plan je uskoro početi s poticanjem turizma i osnivanja kuća za odmor, kojih na području općine kronično nedostaje. Kod dvije crvenokljune čigre nađene uginule na području Zagrebačke županije utvrđena je visoko patogena influenca ptica. Što je influenca ptica, kako se bolest dijagnosticira, te koji se znakovi pojavljuju kod oboljelih životinja, ispričala nam je načelnica sektora za zdravlje i dobrobit životinja u Ministarstvu poljoprivrede Ljupka Maltar. Kao što sam upravo uvodno napomenula, visoko patogena influenca ptica nakon studenoga 2022. godine ponovno na području Zagrebačke županije. Riječ je dakle u dvije crvenokljune čigre zabilježena je ponovno ova bolest. Možete li našim gledateljima za početak reći što je zapravo visoko patogena influenca ptica i koji se znakovi pojavljuju kod oboljelih životinja? Pa ovako, influenca ptica u stvari je prvenstveno vrlo kontagiozna bolest peradi i divljih ptica. Nažalost, mogu oboljeti i ljudi i drugi sisavci. Inače, virus sam po sebi dijeli se u grupe A, B, C i to gota viruse. Zašto je to značajno? Zato što baš ta grupa A, u stvari, to je taj rod influenca virusa, koji, nažalost, ima vrlo veliku mogućnost mutacije. I to je ono što je vrlo problematično kod samog praćenja te bolesti. Što se tiče situacije u Republici Hrvatskoj, jako dobro se prati. Kontinuirano imamo programe nadziranja i praćenja. Prvenstveno su oni usmjereni radi brzog djelovanja i sprječavanja unosa infekcije u naša gospodarstva koja drže perad, ali isto tako i prikupljanje informacije koje bi bile relevantne ne samo na nacionalnoj razini, nego općenito i globalno, da se prati kretanja i mutacija samoga virusa i prikupljaju podaci gdje se on kreće, gdje se nalazi. Ja ću biti slobodna reći imamo sreću na području RH ove godine. U stvari, ovo je treći slučaj, ali u divljih ptica. Imali smo također u prvom mjesecu na dvije lokacije, u Istarskoj županiji kod Umaga i u Koprivničko-Križevačkoj kod Čoderice. Međutim, situacija je, bez obzira što je u svijetu vrlo loša, kod nas je vrlo povoljna jer je samo trenutno u divljih ptica, gdje u stvari ljudi prijave preko ovlaštenog veterinara i mi dobijemo informaciju, pretraži se laboratorijski, utvrdi se da se radi o influenci ptica. Ministarstvo poljoprivrede osiguralo i telefonsku liniju, odnosno broj mobitela na kojemu građani mogu prijaviti povećano uginuće ili znakove bolesti. Koliko su to posjednici ozbiljno shvatili, imali već dovoljno zaprimljenih poziva? Pa mi zaprimamo kontinuirano pozive, ne samo vezano za influencu ptica, nego tu su i druge bolesti koje su relevantne i značajne za naše uzgajivače, odnosno subjekte. Ministarstvo poljoprivrede jako puno radi. Kontinuirano još od 2005. godine prati se situacija, djeluje se. 2005. 2006. godine imali smo epidemiju. Nešto se ponovilo sitno 2016. 2017.
Sad je trenutno, kako sam rekla, dobra situacija. Međutim, u stvari, situacije koje su bile kod nas nekako prate se i globalno. I u istom tom periodu jako puno, veliki broj slučajeva je potvrđen i tih godina. U nastavku donosimo pregled kratkih vijesti. Sisačko-moslavačka županija nabavila je najmoderniju opremu za zdravstvene ustanove koja je privremeno smještena u prostoru bivše robne kuće u Sisku, gdje je župan Ivan Celjak sa suradnicima, ravnateljima zdravstvenih ustanova te voditeljima službi ispostava, čijim je odjelima oprema i namijenjena, istakao kako je riječ o povijesnom trenutku za županijski zdravstveni sustav. Nabavljena je oprema za zdravstvo u vrijednosti 7,78 milijuna eura, koja se financira iz Fonda solidarnosti Europske unije. Nabavljenu opremu koristit će ustanove čije se zgrade obnavljaju nakon potresa, a jedan dio nabavljene opreme je već instaliran i pušten u rad. Riječ je o općoj bolnici dr. Ivo Pedišić, Zavodu za javno zdravstvo Sisačko-moslavačke županije, Domu zdravlja Sisačko-moslavačke županije i Županijskom zavodu za hitnu medicinu. Grad Novska za realizaciju tri svoja nova kapitalna projekta ide u kreditno zaduženje. To ne znači da će iskoristiti cjelokupno dobiveni novac od kredita. Naime, sve te investicije grad je prijavio i još će prijavljivati na natječaje koji će tek biti raspisani, a sve kako bi se one u što većem omjeru financirale iz drugih izvora financiranja. Za sada novo kreditno zaduženje grada Novske iznosi preko 6 milijuna eura. Od tog iznosa 1 200 000 eura namijenjeno je za izgradnju novog vrtića, 274 000 eura za izgradnju prometnice od pristupne ceste srednje škole do Hercegovačke ulice, te preko 4 milijuna i 500 000 eura za realizaciju centra cjeloživotnog obrazovanja. Lag Moslavina i Lag Mura Drava iz Međimurja zajedno provode projekt suradnje Okusi domaće. Njegov osnovni cilj je promocija lokalne kuhinje Moslavine i Međimurja. U sklopu projekta predviđena su i studijska putovanja, a jedno od njih ovih je dana u tijeku. Naime, u Moslavinu su stigli predstavnici Laga Mura Drava. Lagu Moslavina u posjet je stiglo 25 članova Laga Mura Drava iz Međimurja, koji tri dana borave na području djelovanja Moslavačkog laga. Jučer smo bili na području Garešnice i znači Bilovarsko-Bilogorske županije, danas smo na području Kutine i Popovače, a sutra ćemo biti na području Čazme i Ivanić grada kako bi stekli sliku što je to Moslavina i što ona može ponuditi turistima. To je prilika da pokažemo što imamo u Moslavini, pa tako kroz ova tri dana obilazimo područje laga. Iz Međimurskog laga Mura Drava zadovoljni su što imaju prigodu posjetiti Moslavinu i upoznati se s njenim potencijalima u svakom smislu. Nismo ni sumnjali u gostoprimstvo naših domaćina, jer i do sada smo imali izvrsnu suradnju i ovo je zapravo projekt kojim tu suradnju nastavljamo i definitivno mislimo da Moslavina kao takva ima što za ponuditi i to sve što smo do sada vidjeli zapravo to i dokazuje. Iz Međimurja u Moslavinu ovom je prigodom došao i zamjenik međimurskog župana Josip Grivec, koji je inače i bio jedan od osnivača Laga Mura Drava. Mi kao županija i izuzetno podržavamo upravo takve projekte, takve susrete, jer svi znamo što znači kvalitetna domaća hrana i to je izvrstan i turistički proizvod, a mi na kontinentu puno teže privlačimo turiste, a to je jedan od dobrih putova, naravno, uz dobra vina i svu ostalu ponudu, a tu je kulturna baština i slično. Goste iz Međimurja naša je kamera snimila na području Parka prirode Lonjsko polje i to na lokaciji prijamnog centra u Repušnici. Osim što su tamo doznali nešto više o Parku prirode i samom Lonjskom polju, mogli su uživati i u njegovim čarima, a prijevozno sredstvo im je bio bicikl. Međimurci tako tri dana provode u Moslavini, a kroz mjesec dana Moslavčani idu u uzvratni posjet u Međimurje, gdje će se na licu mjesta upoznati s međimurskim turističkim adutima. Na Agronomskom fakultetu u Zagrebu proslavio se Dan očaranosti biljkama, čiji je cilj približiti ljepotu i važnost biljnog svijeta. Studenti i profesori ovog fakulteta tako su nastojali očarati sve posjetitelje, posebno najmlađe, te ih upoznati s važnošću biljnih znanosti u poljoprivredi.
Dan očaranosti biljkama obilježava se pod pokroviteljstvom Europske organizacije za biljne znanosti, a svake dvije godine organiziraju se službene manifestacije diljem svijeta. Iako se ove godine službeno ne obilježava Dan očaranosti biljkama, Agronomski fakultet zbog zainteresiranosti mnogih ipak je otvorio svoja vrata za sve posjetitelje. Agronomski fakultet od samih početaka sudjeluje u obilježavanju tog dana. Cilj koji je Europska organizacija dakle, stavila pred sebe upoznati širu publiku sa ulogom i značajem bilja u poljoprivredi, održivoj poljoprivredi, hortikulturi, šumarstvu, značaj biljaka u održivosti gradova, dakle, za industriju, od industrijskih kultura, proizvodnje vulkana, energetska korisnost od biljaka, znači za preradu na odjeća. Znači, biljke su u stvari svuda oko nas i naš život ovisi o biljkama. Program Dana očaranosti biljkama namijenjen je svim dobnim skupinama i ponudio je raznovrstan sadržaj. 5 štandova s gastro, art i kozmetičkim proizvodima na otvorenom, 5 radionica u vrtu i na pokušalištima Agronomskog fakulteta, kao i 2 radionice u zatvorenom. Atmosfera je izvrsna, u ponudi imamo brojne radionice doktor za biljke, gdje se naša entomološka grupa predstavlja upoznajući djecu sa korisnim ali štetnim kukcima, herbolozi koji upoznaju djecu sa korovima, odnosno ne samo djecu nego i sve ostale posjetitelje. Zatim imamo izradu bookmarkera od latica u zatvorenom dijelu, a na otvorenom dijelu su nam isto predstavljene različite grupe, voćarska, vrtlarska, ozelenjavanje zajedničkih prostora Agronomskog fakulteta sa prodajom ukrasnog bilja, radionice slikanja sa tlom, kako se biljka hrani. A jedna od grupa koja se trudila očarati posjetitelje biljkama je svakako i ratarska grupa. Ratarska grupa je grupa koja okuplja uz nas profesore i studente koji se bave proučavanjem, znači više detaljno proučavanje, znači fiziologije biljaka. I mi smo danas se odlučili za prolazak kroz pokušalište Agronomskog fakulteta na kojem naša grupa djeluje i na kraju jedan kviz. Kviz će biti kao kruna tog obilaska, znači da se znanje koje su dobili u tom našem pokušalištu, odnosno putu kroz pokušalište, da onda još dobije da to utemelje, da odu doma, znači sa nekim znanjima vezano za same biljke, kako biljke izgledaju, pa čak i latinske nazive pojedinih biljaka. Do grupa Čudesni svijet korova educira posjetitelje o vrstama i namjeni korova. Dakle, na ovom štandu predstavljamo, ovo je konkretno art štand, imamo i štand sa korovnim vrstama. Na ovom štandu predstavljamo našu bojanku i to je edukativna bojanka koja sadrži razne korovne vrste, govori o njihovoj korisnosti, štetnosti, kroz razne stihove, namijenjena je zapravo dječjem uzrastu. Cilj je zapravo promocija te naše grupe i općenito korova, pa da ljudi malo se obrazuju i o korovnim vrstama. Materijala za očarati posjetitelje biljkama ne nedostaje, a manifestacija poput ove daje priliku da i šira javnost sazna sve o ulozi biljaka u očuvanju okoliša i osvijesti se o važnosti biljnih znanosti za sve što nas okružuje. Zagreb Classic Open Air istinski je doživljaj za sve ljubitelje klasične glazbe. Vrhunski svjetski i hrvatski glazbenici od 21. lipnja do 1. srpnja za Zagrepčane i njihove goste izvode najbolje od glazbene klasike i to na jedinstvenoj pozornici pod zvijezdama na jednom od najljepših zagrebačkih trgova, Trgu kralja Tomislava. U organizaciji turističke zajednice Grada Zagreba i Grada Zagreba te partnera u Zagrebu će se i ove godine održati Zagreb Classic 2023. na Trgu kralja Tomislava. Tako će u navedenom periodu, a kroz ukupno 8 besplatnih koncerata, publika moći uživati u vrhunskoj klasičnoj glazbi na otvorenom s početkom u 21 sat. Zagreb Classic na početku ljeta otvara niz kulturnih događanja za Zagrepčane te posjetitelje grada. Uz programe Zagrebačkog gradskog kazališta, komedije,
studija, Orkestar Zagrebačke filharmonije, Ansambl zagrebačkih solista i ostale domaće i strane ansamble i ove će godine pružiti bez sumnje vrhunski doživljaj građanima grada Zagreba na otvorenoj pozornici u srcu grada. Ove godine počinje sa Svjetskim danom glazbe 21.6. i traje sve do 1.7. U ovih 11 večeri prekrasnih imat ćemo prilike uživati u 8 sjajnih koncerata. Jednako tako će neki od programa imati svoje javne probe i ovdje pozivam i naše sugrađane i sve naše goste da pogledaju i probe, jer one su uistinu fantastičan prikaz kako se priprema jedan ozbiljan glazbeno-scenski spektakl. Svi programi kao i dosadašnjih godina otvoreni su i besplatni za posjetitelje. Ove godine svi će imati priliku uživati u vrhunskoj klasičnoj glazbi pod vedrim nebom u divnom ambijentu i ugođaju Trga kralja Tomislava. Ovdje slavlje Zagreb Klasiksa, ovdje slavlje jedne sinergije, jedne ideje, jedne umjetnosti, jednog grada, jedne otvorenosti, jedne ljepote. I ove slike kada vidimo, one govore tisuću riječi. Mi ovdje možemo biti samo jedna kulisa i možemo nešto svojim riječima pokušati doprinijeti, ali kada vidimo slike ushićenosti ovih ljudi, ovu prekrasnu scenografiju našeg prekrasnog grada, možemo biti samo ponosni što smo stanovnici ovoga grada. I ja kao predstavnik zagrebačkih solista mogu reći samo da sam sretan što moj ansambl već 70 godina služi ovome divnome gradu. Program Zagreb Klasika 2023. i ove se godine realizira u suradnji s gradom Zagrebom i nadležnim uredima, a gradonačelnik Tomislav Tomašević ističe kako uspješna suradnja na brojnim projektima s turističkom zajednicom doprinosi promociji grada te prepoznatljivosti, posebice u području kulture. Kao prvo, ja sam ponosan definitivno gradonačelnik grada Zagreba kad vidim koliko se toga radi i kakve rezultate ostvarujemo i kad gledamo turistički sektor. Evo sada se i gospođa Bienenfeld pohvala sa tim rezultatima koji su stvarno bolji nego ikad i doista se grad Zagreb budi i kao da ove pandemije nije ni bilo, nekako potpuno smo to ostavili za sebe, nikad više događanja. Ne govori sad samo o Zagreb Klasiku, nego ajmo reći cijelu godinu kad gledamo te najveće manifestacije koje organizira Turistička zajednica grada Zagreba u suradnji sa gradom, to su Festival svjetla koji je izvrsno prošao, to je sada u proljeće, to je u ljeto Zagreb Klasik, to je u jesen Art Kultura. Ovogodišnji Zagreb Klasik završava svečanim koncertom u suradnji s Ministarstvom vanjskih i europskih poslova u povodu obilježavanja 10. godišnjice članstva Republike Hrvatske u Europskoj uniji. Stigli smo do kraja vijesti. Poštovani gledatelji i gledateljice, hvala vam na pozornosti. Pratite nas i na našim društvenim mrežama. Želim vam ugodan ostatak večeri.